Pitaš me, da li je u redu imati istovremeno online komunikaciju konkretno sa četiri žene? Mislim da je bilo pitanje. Stvarno je fantastična stvar, mogućnost velikog izbora i ujedno najveći hendikep koji se mogao dogoditi samcima ovog modernog doba, koji se u tome nisu snašli. Zašto? Zato jer je online dating iluzija tako dugo dok je ne spustiš na fizičku realnost i on stvarno izaziva ovisnost ako si u toj komunikaciji više od dva puta po 25 minuta dnevno. Zašto je tome tako, sam pričala u video kojeg ću ti ostaviti ovdje. Dakle, da li si loša osoba zato što komuniciraš s četiri žene istovremeno? Apsolutno nisi. Podrazumijeva se da pokušavaš pokrenuti komunikaciju na više strana i da se zauzimaš za sebe, no istovremeno radiš ono što čega sad nisi svjestan, a to je da si zabijaš autogol, žestoki autogol. Dakle, recimo da te četiri žene s kojima komuniciraš, da je prva od njih emocionalno zrela. Da su sljedeće dvije onako tipa ne znaju što traže, zabavljale bi se, istraživale, možda isto kao ti. I da je četvrta žena tipa onako u velikoj potrebi i jedva se čeka spojiti s nekim jer njoj treba puno pažnje i na neki način treba da ju neko emocionalno puni i da se brine o njoj i tako dalje. E, što misliš dakle, koja će od te četiri žene se prva maknuti iz tvoje komunikacije koja nije predana, koja će prva osjetiti da ovdje bi moglo biti nešto što se njoj neće sviđati i odustaće od komunikacije. Da, emocionalno zrela žena, jer ona je odgovorna. Podcrtavam da emocionalna zrelost nema veze s godinama, ima veze isključivo s time da je osoba u stanju preuzeti odgovornost za to kako se osjeća, odgovornost za svoj život, za sebe i da nikoga za ništa ne krivi. To je tip žene koju svaki muškarac želi. No, međutim, ona nije u potrebi, ona ne traži društvo iz potrebe, nego iz čistog zadovoljstva. To je ono što želiš u svom životu. Da bi to mogao postići, doći do takve žene, trebaš se malo više potruditi. Ali ajmo sad samo odgovoriti na tvoje pitanje. Dakle, kako sad na ove sljedeće tri, koju taktiku primijeniti da bi jednu komunikaciju spustio u fizičku realnost što prije, vidio se sa ženom? Uzmi ovu taktiku, probaj, javi mi kako ti ide. Odredi unaprijed samo jednu komunikaciju sa onom ženom koja ima najvažnije životne vrijednosti slične tvojima. To prvo pitaj u komunikaciji, to što ti je najvažnije, ako nisi našao da je popunjeno u profilu. Posveti se samo na 14 dana toj jednoj komunikaciji, dakle i to kada prođe 14 dana iskomuniciraj. Ako nisi došao do toga da je prešlo u fizičku realnost, dakle da ste se vidjeli uživo, da ste imali priliku upoznati stvarnu osobu, 15. dan se ljubazno zahvali na vremenu, na komunikaciji i objasni. Pazi što objasni. Prvo, kako se sada osjećaš u vezi s time, zašto se tako osjećaš i treće, jasno iskaži da sad ideš dalje. I onda stvarno odi dalje i više nemoj biti dostupan za ovu komunikaciju. I više se nemoj dati uvući u nju. Međutim, osoba ima, pretpostavljam da ste u međuvremenu barem razmijenili brojeve telefona, ako niste sada joj ga svakako ostavi. I ako nekad u životu bude slobodna, doista i spremna za predanu komunikaciju, neka te pokuša potražiti ako ćeš još biti slobodan. I kreni dalje i uživaj. Samo ako ćeš uživati u ovome procesu online upoznavanja, onda ćeš uspjeti u tome što želiš, a to je da tamo nađeš nekoga sličnog sebi. Ako ti se ne sviđa kako se trenutno osjećaš sam sa sobom, onda prvo poradi na tome, na zreloj vezi sa sobom, to je ono što radim u programu Zrela veza, a tek onda idi u online dating. Za one koji želite naučiti više i ući dublje u ovu temu, snimila sam online dating masterclass posebno za žene, posebno za muškarce.
gdje donosim svoje osobna iskustva i rezultate svog višegodišnjeg istraživanja na terenu među ljudima koji jako puno dejtaju i sve sam to upakirala u online dating masterclass koji vam je dostupan. Ostavit ću link ovdje ispod ako vam je to zanimljivo. U međuvremenu uživajte u tom online datingu i ako imate neka pitanja, kratka, slobodno se javite ovdje, odgovorit ću na svako. Lijepi pozdrav!